mi ćemo izaći s paketom idući četvrtak, zato i razmatramo sve opcije, u svakom slučaju oni koji su iskoristili ovaj kontekst krize, koji su iskoristili kontekst povoljnijih cijena energenata, praktički zamrznuti kada je riječ o struji i plinu, nisu dobro postupili, ovo je vrijeme kada se ipak očekuje jedan veći stupanj društvene odgovornosti i solidarnosti. I zato je nama najvažnije da sačuvamo standard naših građana i zato ovi paketi potpore upravo idu za tim da pomognu onima koji su u društvu najvažniji. Pa guverner će, ja vjerujem, sam nastupiti i malo komentirati ovu situaciju s inflacijom, podsjetimo se u biti koje su mogućnosti različitih stupova vlasti u odnosu na inflaciju. Dakle, inflaciju možemo se boriti protiv nje mjerama monetarne politike. Mjere monetarne politike, kad je riječ o inflaciji, je primjerice povećanje kamatnih stopa, ovo što radi Europska središnja banka, na taj način povećate cijenu novca, s tim smanjite potražnju, pa smanjeno potražnju i potrošnju, onda bi cijene trebale ići dolje. Drugi elementi su elementi fiskalne politike, dakle onoga što radi vlada, a primjerice jedan od načina je porez. Ako smo to što vidimo, ako se sjećate, uveli dodatnim porezom obogaćenje. Mi smo sa strane prihoda imali, ja mislim, oko 235 milijuna eura. Dakle, to je značajan prihod koji kasnije država može redistribuirati onima kojima je najpotrebniji, primjerice za naše umirovljenike. Vodite računa da je svaki paket od onih pet velikih paketa pomoći hrvatskim umirovljenicima, on je obuhvatio oko 700 tisuća umirovljenika, bio vrijedan između 60 i 65 milijuna eura. Dakle, ovdje povećavate kamate, ovdje možete donijeti porez, imate treću kategoriju koju vlada može donositi, koja nije fiskalnog karaktera, nego administrativnog karaktera, to je ograničavati cijene pojedinih proizvoda. Mi smo to i napravili do sada za jedan određeni, recimo to tako, skup temeljnih proizvoda i upravo je to na neki način omogućilo da cijene tih proizvoda ostaju fiksne. S druge strane, u tržišnom gospodarstvu pretjerano administrativno regulirati cijene, to je u sukobu sa samim temeljima tržišnog gospodarstva i zato je važno da i tržište reagira, ali kažem, itekako je važno da oni koji formiraju cijene vode računa stvarno troškovima, ograničenim cjenikovima, maržama i svemu onome što donosi.